Brale Bende, Lega puna sprika, ova pjesma je za tebe jer ti si naša dika. Da te nema libe šaci, ovog bilo ne bi. Zato volimo te vidjet, bene, bene, bene. svakom kupnjom podržavaš vatrogasce naše. Siri, kule, ulje, jaja, naše najbolje ti paše. Hvala ti za voće i povrće do škole. Skupa s nama brineš da djeci bude bolje, Hvala ti što kažeš neću hranu u smeću. Što povoljno i svježe voliš britvu gaša pleću. Hvala ti što sladioci da dobar shopping jedi. I da se sa svakom kupnjom Zaobiješ eri. Hvala ti što makar šeraš i što komentiraš i što najbolje za sebe svakog dana biraš. Društvo s tobom u tom kvartu iz tjedna u tjedan. A ti nije do sad jasno, ti si naš broj jedan. Kaufland slavi, don't stop the party. Šta god da radim, do tebe svratim. 25 godina strast uvodi nas, mladi stari, baš svako voli nas. Iz tjedna u tjedan, ti si naš broj jedan. Ti si naš broj jedan. Iz tjedna u tjedan, iz tjedna u tjedan. Iz tjedna u tjedan, ti si naš broj jedan. 25 godina s tobom. Kaufland.